Zoltan Šomođi, ambasador Mađarske u Crnoj Gori, očekuje da će kamp ostvariti svoj zadatak i pojasniti šta je Sjeveroatlantski savez, kuda ide u budućnosti i zašto je dobar za Crnu Goru. Ja mislim da ovo je vrlo važno, to što kad ja gledam mladi ljudi ovdje u Crnoj Gori, ovdje u Zlatoj Glavi, ne samo iz Crne Gore, ali iz druga zapadna bankarska strana i iz Amerika, ja uvijek mislim da ovo je najvažnije moguće da znamo kako vi si ljudi i kako oni može da biti živi zajedno u budućnosti.